XRP to the moon, veliki pozdrav svima, evo ga XRP, odmah neka reakcija jaka danas, šta se dogodilo, 2.3% skok, kakav skok, koje su to velike vijesti po meni, ne samo za XRP da su važne, nego općenito za cijeli kripto, za budućnost kripta, da bacimo minutu, vremena, oko na to i nastavljamo dalje. Za 9 sekundi smo tu. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema. Kao zanimaju kriptovalute i kripto teme, na pravom ste mjestu. Ovdje dijelim samo moja vlastita razmišljanja, ništa ovdje ne smijete shvatiti kao financijski, kao kripto savjet. I zato ću sada prokomentirati kratko situaciju sa XRP-om. Cijena je skočila normalno, sve znate, ispratili ste sve. Zato jer je Ripple je objavio da će kreirati svoj vlastiti stablecoin, da će biti transparentniji nego ostali, znači ide udarac na USDT, ide udarac na USDC, šta će se dogoditi? Dogodit će se situacija da će stablecoin ovaj preplaviti tržište, vjerojatno u budućnosti. I htio sam pogledati jedan drugi čart, jedan drugi čart da prokomentiramo, da se vratimo u prošlost jer jako važno je šta se dogodi kad neki stable coin preplavi tržište. I zato ćemo pogledati trenutak kad je USDT preplavio tržište. Ovo je jako važan trenutak i trebamo pogledati situaciju koja se do događala od kraja 2019. prema 2020. u 2021. eksplozija prema 2022. godini. Ja vjerujem da ste svi dovoljno pametni, da možete povezati dva i dva. Karban, hvala ti lijepo. Ovo ne mora značiti da će cijena ovdje eksplodirati, da će sve ići u nebo, naravno, ali je zanimljivo podijeliti i pogledati. Isto kao što je zanimljivo da imamo jako puno novih članaka na portalu, sada kliknite ovdje, idete direktno na naš portal, kriptoteme.io, pogledajte što ima tamo, pogledajte još ovdje neka videa da ne budete u zaostatku i mi se vidimo uskoro. Hvala vam najljepše.